Hvala Isusi Marije i dobro vam večer, poštovani gledatelji. Dobrodošli u još jednu emisiju Izdvojeno. Sve vas najljepše i najradosnije pozdravljamo iz našeg splitskog studija. Večerašnju emisiju posvećujemo mladima i njihovoj ulozi u crkvi. Prije našeg gosta predlažem da pogledamo uvodni prilog. Mlada osoba sa svojim talentima i sposobnostima traži svoje mjesto pod suncem. Bilo u obiteljskoj, crkvenoj ili nekoj drugoj zajednici, mladi čovjek želi uložiti sebe kako bi donio plodove. Uz obitelj koja je prva škola vjere, tu je i crkva koja čovjeka još dublje upoznaje s istinom i temeljima vjere. Mlade ljude važno je zadržati u krilu crkve, pružiti im priliku da daju sebe u izgradnji zajednice, ali pomoći im u životnim izazovima i traženjima. Danas tako postoje različiti susreti, skupine i zajednice u kojima se ljudi okupljaju i grade duhovni život. Zajedničkom rukom duhovnika i roditelja usmjeravaju se kako bi odgovorili na različite opasnosti koje svijet nudi. Pastoral mladih tako je važna zadaća crkve i traži duhovnike u kojima mladi imaju i primjer i oslonac. Što taj pastoral treba obuhvatiti? Koja je zadaća jednog povjerenika za mlade i kako im pomoći u svakodnevnim izazovima, govorimo o sljedećim minutama. Nakon uvodnog priloga, jako mi je drago što u našem splitskom studiju mogu pozdraviti don Ivana Terzaja. Don Ivane, hvaljen Isusi Marije, dobrodošli u Izdvojeno. Uvijek i svako vam dobro i dobro vas našao. Evo, bili ste u Splitu pa u Zagrebu, sad ste opet u Splitu i nama Splićanima, da tako kažem, to je jako drago. Pa evo, kakav je bio taj prelaz? Samo kratko da se toga dotaknemo. Pa uvijek je lijepo vratiti se kući i moram priznati da je to zbilja i vratiti se među svoje. Jako sam zadovoljan i moj boravak u Zagrebu je kratak, godinu dana, ali evo na sreću ja sam ponovno tu i Bogu hvala. Mogu Bogu zahvaliti na svemu. Govorit ćemo večeras o mladima, o njihovoj ulozi u crkvi, kako sam rekao uvodno, o vašoj novoj službi. Vi ste dakle sada povjerenik za mlade u Splitsko-Makarskoj nadbiskupiji. Također ste i župnik u župi Presvetog srca Isusova tu u Splitu, kvart Visoka, ili tako? Da. Tamo se već nešto novoga pokrenulo. Sve ćemo to večeras u emisiji prijeći. No evo, ja sam 6 godina nekih živio u Zagrebu. Nešto više od godinu dana sam u Splitu. Dok sam bio u Zagrebu, vidio sam da mladi tamo jako dobro dišu. Onako ti kršćanskim rječnikom, da to tako kažem, u kršćanskom smislu. Ovdje u Splitu još nemam puno iskustva, zato ću vas pitati što ste vi vidjeli, mladi u Zagrebu i mladi u Splitu. Pa, mladi su mladi. Mladi danas, pogotovo u našem digitalnom vrijeme i u ovom vremenu kojem mi živimo, oni ne poznaju granice. Jest da nas, naš kraj, naš temperament obilježava, ali mladi su mladi. Činjenica je da u Zagrebu postoji na više mjesta vatra koja gori, koja je zapaljena i Bogu hvala da je na tome. Zagreb je i veliki grad, mi ne smijemo to onako proći preko tog podatka. Isto tako brojni mladi, pa onako i krema i cvijet hrvatske mladosti, jedan dobar dio njih i završi u Zagrebu i zbog studija i zbog želje za znanstvenim napredovanjem i tu se da čak malo i jedna situacija i sakrit pitanje koliko su mladi iz Zagreba u Zagrebu aktivni, a koliko su mladi iz Splita, iz Dubrovnika, Hercegovine, iz drugih krajeva, iz Slavonije, onako često kad dođeš u neka mjesta u Zagrebu, na Jarunu, na Svetom Duhu, ono, odakle si, Hercegovina, Split, Dalmacija, Slavonija, tako da, evo, mladi, to su sve naši mladi. Tako, evo, ja bih na jedan način rekao, ima u Zagrebu bogatstvo ponude, vjerujem da i u Splitu ima možda na jedan drugačiji način isto tako ponude na koji se evo, mladi mogu napajati. Pa evo, sve ono što radimo ide u tom smjeru. Da, no dobro, budući smo u Splitu, govorit ćemo o Splitu, rekli ste imamo i u Splitu mladih. Jeste li vi evo do sada što ste vidjeli zadovoljni mladima u Splitu?
Pa definitivno, ja sam 3 godine bio župnik tu, prije ove godine izbivanje u Zagrebu, sad sam ponovno župnik i studentski kapelan i povjerenik. Tako da mladi su tu, mladi su željni Boga, željni su susreta sa živim Bogom i jednostavno oni traže ono što je istinito i samo ona ponuda koja je uistinu kvalitetna, istinita, koja se temelji na Bogu, ona prolazi. Sve ostalo. Mladi danas su ljudi jako specifični, osjetljivi. Osjetljivi su, osjetljivi su jer u ovom svijetu koji nudi prolazne kvalitete, potrošnu robu, kao i svima nama, oni uistinu žele naći odgovore na sva pitanja, žele susresti Boga, to jest žele ispuniti ono malo što im nedostaje u životu. Svakom od nas nešto nedostaje. Sve smo napravili, postigli smo, završili smo fakultete, zaposlili smo se, ostvarili smo neki uspjeh, uvijek nešto nedostaje. E to nešto, to je Bog. Bog koji može ispuniti moje srce. I mladi ljudi, više nego možda prije 15, 20 ili 30 godina u ovoj zagušljivoj buci ponuda traže Boga. Tako da, evo. Da. Nastavit ćemo malo o tome kasnije. Sad me zanima kako ste vi doživjeli novu službu. Pa evo, za mene je bilo jedno novo iznenađenje i nakon onog trenutka kad mi je otac nadbiskup evo, rekao koju ću službu obavljati, to je bio jedan veliki izazov i još uvijek je. Jedan veliki polet, stvarno motivacija. Cijeli život sam radio sa mladima i bio u njihovom društvu. Nekako se i sam osjećam, iako ne godine ne pokazuju, to osjećam se mlad. Tako da, evo, jedan veliki polet i želja da se učini nešto u Splitskoj crkvi. To mi je drago da imate takav stav, sigurno će on uroditi i plodom. E sad, kad kažemo povjerenik za pastoral mladih i studentski kapelan, znamo da je u Zagrebu Don Damir Stojić studentski kapelan. Evo sad, bio, sad bio. Je Don David Leskovar. Što to konkretno znači? Svi smo nekako upoznati sa onim što je, evo, spomenuli smo Don Damira, što je on radio. Što za vas to znači? Što ćete vi raditi? Trenutno ja obnašam evo, te dvije službe koje su pomalo i različite. Ljudi, Don Mišo Prović je godinama to obavljao i te dvije službe su bile u jednoj osobi. Prije njega je bio i Don Jenko i Don Alojzije i da ne idemo daleko u prošlost. Studentski pastoral je ona konkretna stvarnost, svakodnevnica života i sa studentima koja se evo, pokazuje u svakodnevnom susretu sa studentima na prostoru gdje oni žive, u studentskom domu, na fakultetima, u studentskoj kapelici na kampusu u Splitu. I u pogledu toga, evo, vrlo brzo će početi mogućnost da se dođe svaki dan u kapelicu. Biće vrijeme kad je kapelan tamo prisutan, da se može susrest, popričati, zatražiti savjet, pitati bilo koja vrsta pomoći. Evo, i brojne stvari. Katehizacija, znači studentski vjeronauk, isto nešto kao što je Don Damir radio. Potom imamo i četvrtkom klanjanje za mlade, za studente u crkvi na Visokoj, 21 sat. Brojna hodočašća, tribine, evo, različite stvari, ljetne kampove. Tako da polako se ovi stvari zahuktava. A pastoral mladih je više jedna animacija, župa. Studentski kapelan je onaj koji je sveučilište u Splitu. A naša nadbiskupija nije samo tako Split. Naša nadbiskupija se proteže od Trogira negdje do Metkovića, Opuzena, dolje graniči sa Dubrovačkom, Imotski, Sinj, Trilj, Omiš, to su sve velika središta. I pokušati animirati evo, jednu vrstu pastorala koji će biti pristupačan, blizak mladim ljudima, evo sa onim što smo rekli, traže Boga. Tako da su to pomalo slične, ali i različite službe. Sad bit ću slobodan upitati, je li osoba koja obnaša tu dužnost tehnički mora postojati i kolika je zapravo stvarna potreba na terenu, da tako kažem, za svećenikom? Koliko studenti, koliko mladi zovu na telefon? Nažalost, ja se moram često ispričavati zbog toga što imam samo 24 sata u danu i jednostavno brojne su potrebe i osobito studentskog kapelana. Mladi ljudi danas dolaze,
dolaze iz svojih sredina, iz svojih obitelji, dolaze u novi grad, neki se snađu, neki se ne snađu, neki krenu putem koji nisu očekivali pa se malo vrate, ali evo, traže nekoga tko bi im bio blizak. Postavlja se tu pitanje, trebaju li oni ići na župe tamo gdje žive? Jednostavno, evo, oni žive neki svoj sistem, neki svoj brojni studenti, osobito oko kampusa, su se podijelili u župe koje graniče s kampusom, tako da i idu na svetu misu, ali evo, žele sebe dati osobito u obliku volontarijata, pomaganja i često to mora biti malo i sustavno organizirano i na jedan način mora biti jedna podnuda konkretnija župnicima koji su okolo, koji imaju svoju vrstu pastorala, koji moraju brinuti za cijelu svoju župu, po nekim trenucima možda evo, dobro dođe da postoji studentski kapelan koji može to kanalizirati, usmjeriti u pravom smjeru. Mogu li studenti biti slobodni javiti se uvijek kada žele? Apsolutno. Za koji dan ćemo započeti prisustvo na kampusu u našoj kapelici, tako da je običe zgoda i da se upoznamo. Mnoge generacije tu prolaze, tu svake godine se nešto mijenja, tako da nema tu ni stalnih ljudi, a i uvijek je nova ponuda i zanimljivo. A to je možda i neka, ajmo reći, osobita milost zapravo radi s mladim ljudima, jer tu se ono, trn se oštri od malena. Pa, iskreno, najviše od svega dobivam upravo ja. No. to je velika istina. Mladi ljudi jednostavno kod njih oni te skeniraju, oni ti pokažu tko si, što si i gdje si nedosljedan, gdje pogriješiš. Nemaju oni rukavica, nemaju i čak i možda ono što roditelji i stari imaju neke finoće i pristojnosti, oni ti kažu odmah ili na pristojni način, ali ti kažu ako nešto ne ide. Tako da ja vjerujem, neko će reći da studentski kapelan pomaže studentima, meni kao čovjeku najviše pomažu mladi ljudi koji ti onako znaju ti bi jedna dobra škola života. Tako da na jedan način najviše dobiva osoba koja radi s njima. Kako prići mladom čovjeku? Što mladi čovjek u biti zapravo traži od jedne osobe, odnosno od osobe u kojoj želi imati potpuno povjerenje? Što je tu najvažnije? Autentičnost i na jedan način da se živi svoje zvanje i svoje poslanje. Da. Iz razloga što ja sam osobno imao jednu situaciju koju ja nosim, ona je stara 30 godina, bili smo na jednom kampu mladih ljudi, tada sam bio srednjoškolac i jedna djevojka u grupi, jednom svećeniku koji se u jednom trenutku možda malo spustio na razinu na srednjoškolaca i rekla, meni ne trebaš ti kao prijatelj, ja prijatelje imam, meni vi trebate kao svećenik, jer ja prijatelje, moje vršnjake s kojima se mogu šaliti, zabavljati, ja ih imam prisutno u mom životu, ali mi nedostaje duhovnik, nedostaje mi otac, nedostaje mi on osoba koja će mi pokazivati ispravne vrijednosti, smjer koji će me voditi Bogu, koji će mi evo, donijeti Boga u moj život. Tako da, možda je pogrešno spuštati pastoral mladih na jednu razinu da mi moramo biti kao mladi, ne, mi trebamo živjeti istinski i autentično svoje osobno poslanje, biti čovjek Boži, biti svećenik, biti Kristov svećenik koji donosi Boga mladima. To je naša služba. Da, a je li to pomalo danas, da tako kažem, izazov s obzirom koliko se toga pa na dlanu na mobitelima mladom čovjeku nudi? Definitivno da je izazov na način da i roditelji danas imaju poteškoća, mladi roditelji, stariji roditelji, roditelji djece, srednjoškolaca, mlađih studenata imaju poteškoću živjeti svoje poslanje. Svoje poslanje roditelja i svaki dan je izazov. Svaki dan je roditelj ustat se i biti dosljedan, biti ispravan, biti pošten je izazov. Više nego ikad u našem današnjem vrijeme. Ali, evo, s jedne strane, trude se, žive, tako smo i mi pozvani, svakodnevno odgovarati gospodinu dar na njegov poziv i pokušati biti ispravan. Da, e sad, kad govorimo o pastoralu mladih u Splitu, nemoguće ne spomenuti don Mihaela Provića. S njim se sigurno pričali. Pa ne da smo pričali, don Mišo i ja smo dugogodišnji prijatelji. Poznajemo se još iz studijskih dana i ta promjena,
ono, mama je moja iz istog kraja gdje je on, tako da se poznajemo, stvarno se poznajemo već duže vremena. Don Mišo je to obavljao dosta dugo, skoro 10 godina i Bogu hvala postavio jedne, nastavio ono što su njegovi prethodnici radili, postavio je dobre temelje i pastorala kojeg sam i naslijedio. Jedan dosta dobar postavljen ured sa suradnicima, sa aktivnostima koje su već išle. Tako da sam ja samo ušao u vlak koji je vozio i to dosta dobro je vozio. A evo, pokušat ćemo neke male modifikacije toga osvježiti i vidjeti koje su danas izazovi mladih. Don Mišo imao jednu situaciju koju smo svi imali u crkvi, ali njega je osobito pogađala, to jest vrijeme koronavirusa. Nije mogao na fakultet, nije mogao prići na sveučilište, prići studentima, sve ono bilo nekako istalo. I pa su bili online susreti, recimo hrvatskog nazemlja, kao već konkretno pričamo. Tako da, evo, tu je jedno, dvije godine su obilježile, posljednje dvije godine su obilježile njegov rad, ali evo i ono što je prije bilo i Čakula s duhovnikom i festivali i studentske mise na kampusu i koncerti Katolička malonogometna liga i Hrvatsko nadzemlje, evo brojna ponuda koja je bila u našem gradu. Sve je živo. Idemo još sada malo ući u to za one možda koji tek dolaze u Split, koji nisu dovoljno upoznati, što sve mogu naći, pronaći za sebe, evo ko malo tu više uđe u sam ured, da tako kaže. Pa, ono što sad pokušavamo objediniti sve snage. Puno je grupa različitih ponuda na području našeg grada, možemo reći šire na području nadbiskupije, i ja vjerujem da je prvi korak objediniti zajedno sve snage na način da svatko zadrži svoju neovisnost, posebnost, ali isto tako da vidimo u kojem smjeru idemo, gdje idemo i možemo li neke stvari zajednički raditi. Ja mislim da je zajednički rad različitih grupa, skupina, pokreta u crkvi, da je to jedna snaga crkve i da se tu ne treba rasipati. Postoji salezijanski oratorij na Kmanu, salezijanci djeluju gore i to je uistinu jedno bogatstvo za grad. Postoji Frama, postoji mladi koji su uključeni u SKAC, koji isto je jako živ, djeluje duhovne formacije, postoji susreti hrvatskog nadzemlja, već godinama toliko poznati i popularni u gradu, Katolička malonogometna liga, različite molitvene zajednice, grupe, pokreti, tako da zajedno sjeti za stol, promišljati o aktivnostima i gdje god možemo ujediniti zajedničke snage, to je jako potrebno i ja vjerujem, pokušat ćemo ići u tom smjeru. Da. Što mislite, hoćete li imati potporu onih koji trebate imati, odnosno mladih, jesu li oni za to što vi govorite? Pa mladi su otvoreni. Mladi su otvoreni i ovi prvi mjesec dana rada je ono pokazatelj. Na jedan način se neke stvari uistinu dobro posložile i pokrenule. I ja vjerujem da će kod mladih ljudi naša ponuda naići na plodno tlo i da će se oni otvoriti tome. Mladi su uistinu željni Boga. Mladi su željni Boga i mladi žele. Postoje tu pitanje i rubnih mladih, onih koji su udaljeni. E sad, kako ih dovesti? Recimo, znam da na susrete hrvatskog nazemlja dolaze i ateisti. Ako sam dobro informiran, da budem iskren, nisam dolazio, ali sam čuo. Da, pa susreti hrvatskog nadzemlja su istinu bili su hit u gradu. U jednom trenutku se nije moglo ući u dvoranu, u Sjemeništu. I onda opet korona, nove generacije. Pazite, ispalo se jedna ili dvije generacije novih ljudi koji su dolazili, nisu sudjelovali na tome, nisu osjetili onaj šušur osobnog susreta. Tako da evo, mi sad krećemo. Za koji tjedan kreće opet prvi susret hrvatskog nadzemlja i vjerujem da će to opet onako uzburkat pozitivno more u gradu. Ljudi dolaze po informacije, dolaze zavisno gostima koji se pozivaju, tako da treba biti svakome otvoren i svakome otvoriti vrata i prva stvar biti ljubazan. Često Papa Frana pokušava povratiti one konkretne riječi, oprosti, molim te, izvoli, hvala. Evo, ja vjerujem da je to prva stvar
i kod naših župa i kod pastorala, da onako biti pristupačan, biti nasmijan ljudima. Evo, već kad pričamo o hrvatskom nazemlju, to je nekako, pa ja ću to tako reći, posebna priča u Splitu. Zapravo jedan projekt koji ima duboke korijenje, čvrste temelje, ali jako, jako sočne plodove. Da. Pa, kroz hrvatsko nazemlje je prošlo više generacija ljudi. Neki su već odavno otišli iz nadzemlje, imaju svoje obitelji i djecu i udarili su tragove prije nekih možda desetak godina ovdje u gradu. On ima svoju specifičnu formu i ide na jednu vrstu, mladih ljudi, osobito onih mladi studenti, završetak srednje škole. I brojne teme, životne teme se pokušavaju obraditi. Što je najljepše u svemu tome je da cijeli projekt Nadzemlja vode mladi ljudi. Tako. I oni svake godine, evo sad je završila audicija, pozivali su se mladi da se uključe u hrvatsku nadzemlju, u pripremu programa. I mi smo imali prije mjesec dana sastanak prvi, sve teme su donijeli oni. I oni su ih donijeli teme, onda smo razgovarali i oni pripremaju i skečeve i razvijaju teme, konzultiramo se, pratimo, ali to proizlazi iz njihove potrebe, ono što je u njima, oni to ispremaju. Tako da, evo, i postoji sad jedna mogućnost da se malo i to proširi, imamo nekoliko planova, ali o njima ćemo, evo, u budućnosti, da se ide možda malo više i na župe i pomogne župnicima, osobito u radu s krizmanicima, tako da ima brojni mogućnosti. A baš sam htio pitati, želite li možda neke promjene uvesti? Pa ja vjerujem da neće biti promjena. Promjena bi značila da smo nešto ukinuli i doveli nešto novo. Promjena bit će nadogradnje na način da ćemo sve što je postojalo zadržavamo, znači sve aktivnosti koje sam zatekao u uredu zadržavamo ih, one će nastaviti se ovoj godini, plus određene nadogradnje na postojeće stvari. Počelo je klanjanje za mlade, studentski vjeronauk, katolička liga, možda će sad biti ministranska liga, evo i određena hodočašća, tribine, susreti, dogodne i ljetni kampovi, što kojih nije bilo, duhovne vježbe za mlade, mjesečne duhovne obnove, pastoral srednjoškolaca je osobito jako, jako važan, da, gotovo ne postojeći. E, to sam htio reći, ima li nešto što je zapostavljeno? Pa, nema zapostavljenih stvari. Na način, možda naši gledatelji koji žive na sjeveru Hrvatske, imaju drugčiju percepciju pojedinim stvarima. Naprimjer, u Zagrebu je priprava za sakrament svete potvrde, 7. i 8. razred u Dalmaciji, u Splitsko-Makarskoj nadbiskupiji je 1. i 2. srednje. Mm-hmm. Tako da u biti mladi se krizmaju 2. srednje. Ono, tako rekuć su već na pragu fakulteta, kad počnu 3. razred, već se negdje opredjeljuju. Ali evo, pastoral srednjoškolaca, ako možemo uopće razgovarati o nekakvom pastoralu koji se dijeli. Uh-huh. 3. i 4. razred je dosta kritičan u cijeloj crkvi. To su ljudi koji pomalo, iz mog osobnog iskustva, u tom trenutku se mladi, teško je reći, odlaze, koncentriraju na druge stvari, traže se, postoje mladi ljudi. Veliku razliku vidite između mlade osobe u 2. srednje i u 4. srednje. I nekakav taj proces traženja svi mi moramo proći. Svi smo i prošli i tražili. To je ključno razdoblje. Tražili smo odgovore na pitanje zašto ključno. Zato što dolazimo u jedan trenutak da vjera mojih roditelja, koji su me usmjeravali da idem na vjeronauk, da se krizmam, u tom trenutku bi trebala postati moja osobna vjera. Mm-hmm. Znači, odmaknuti se od vjere obitelji koji su mi, ne želim koristiti riječi, nalagali, nego su me usmjeravali. I sad u jednom trenutku to mora postati moje. Postajem zrela osoba, punoljetna osoba, počinjem razmišljati o svojoj budućnosti ili radnoj budućnosti ili studijskoj budućnosti. I to je jako zahtjevno vrijeme. I evo, taj period je izazov za cijelu katoličku crkvu. E sad, možda može biti naporno, kažem, opet ću slobodno reći, tako jednom mladom čovjeku ići na neki vjeronauk, na neke župne susrede gdje će opet slušati samosvećenika. E sad, koja je uloga
vjernika laika. Kako uključiti i laike da određenim temama, pogotovo možda nekim tabu temama, da se tako izrazim, progovore mladima. Dakle, da opet ono, dolazimo do onog da mladi vide žive primjere pored sebe. Zašto je važno imati i jednu i drugu stranu? Ja bih sad postavio prvo to pitanje, ali nisam voditelj. Koji su danas tabu teme u crkvi? Evo, recimo, kada govorimo o seksu, o predbračnoj čistoći, o bračnoj čistoći. To danas apsolutno nije više tabu tema. Vjerujte mi, to nije tabu tema. Ako se o čemu zadnjih 10 godina, zahvaljujući Dondamiru Stojiću, govorilo o crkvi, to je spolnost. Tako je. Ali možda je... Ali postoje puno važnije tabu teme o kojima se ne priča. Tema straha, tema smrti, tema posljednjih stvari. Kad ste zadnji put čuli da je netko spomenuo pakao u crkvi? Kad ste zadnji put čuli da je netko spomenuo život vječni, o borbi za dušu, za svoje osobno spasenje? Straha, pritiska. Mladi ljudi koji oduzimaju si život iz razloga što ne mogu se nositi sa pritiskom koji ovaj svijet daje. Možda samo gledamo, spolnost. O spolnosti svi sve znaju. Ali o stvarima koje se šuti, ja neću uspjet. Ja moram uspjet. Što ako ne uspijem? Hoću li ja to moć? Strah koji mladi ljudi nose, jer ovaj svijet danas više od spolnosti nudi mladim ljudima, nevjerojatno im postavlja im visoke ljestvice. Što ako ne uspijem? Što ja moram napraviti da danas živim dobro? Koji fakultet moram završiti? Što ako ga ne završim? Sportaši mladi s kojim se roditelji sele iz provincija u glavne gradove, u velike klubove i dijete sa 14 ili 15 ili 16 godina koje potpiše sa velikim klubom ugovor i onda se cijela obitelj preseli. Pa dijete koje nosi sa 17 godina pritisak i teret cijele svoje obitelji da mora uspjeti. Po meni je to tabu tema o kojoj se ne razgovara. Da, dakle, tu je crkva dakle, na potezu. Da. Što još, gdje se još treba raditi s mladima? Rekli ste mi malo prije da su mladi željni Boga. To mi je drago čuti i gledateljima sigurno. Gdje još vidite što mlade zanima, što pitaju, što ih muči? Jedna tema je jako, jako važna. Mladi danas kao i suvremeni čovjek ne traže one koji će im govoriti, pričati na jedan način. Evo, biti profesorski tip onog svjedočanstva. Danas žele upoznati ljude koji žive svoju vjeru. I mnogo puta sam se našao u situaciji da su mi očitali lekciju pojedinog načina života, kako oni žive autentičnije u određenim situacijama i poimaju vjeru. Ono što ja vjerujem da je jako, jako važno. Ne bih ulazio u temu kateheze, vjeronauka, nije to moje područje. Postoji dosta rupa. Postoji dosta rupa u znanju. Baš u znanju, određenom znanju i poznavanju katekizma katoličke crkve. Znate li koje su reakcije kad mlada osoba, student, otkrije katekizam katoličke crkve? Otkrije katekizam katoličke crkve. Genijalno. Pa zar je ovo ovako jednostavno napisano? Pa ovo je prekrasno. Ovo je super. Pa ovdje imam sve odgovore. Mislim da su važne tri stvari. Prva stvar je, evo, baš katehizacija. Upoznavat ljude, mlade ljude, sa temeljima vjere. Sa onim što je crkvenom baštinom, ono što crkva naučava i konkretno ih puno ljudi, evo susrećem i župnu uredu, ljudi koji ne znaju stvari, ne znaju osnovne stvari. Nisu imali priliku. Ali gdje je zapravo, gdje je problem? Problem je u nekim prethodnim koracima koji možda nisu napravljeni, ali vidite, nije da ne želim se dotaknuti te teme, nego jednostavno ne može se njoj prići u kratkom vremenu. O čemu se radi? Netko je možda sa 14-15 godina odlučio ne ići na vjeronauk. Mogu imati najboljeg župnika u župi, ali nije išao.
On je sad došao sa 22 godine i otkriva stvari. Zato ne bih o tome da se vraćao. Znači, katehizacija i upoznavanje vjere. Upoznavanje konkretnih baznih stvari, to je prva stvar. Druga stvar je to učenje u vjeri. Učenje, konkretno učenje, mora pratiti osobno praćenje. Osobno praćenje, duhovne obnove, duhovne vježbe, susreti mjesečni, molitveni trenuci, molitvene grupe. Tako da ono što sam naučio mogu provesti u konkretnom, onom trenutku susreta sa živim Bogom kroz riječ Božju, kroz Euharistiju, euharistijske klanjanja. I treća stvar, kad se to dvoje spoji, kad se spoji učenje o vjeri i iskustvo živoga Boga, to mora, ne može ostati u meni. Ja to moram vani izbaciti. Onda dolazi društvena angažiranost, uključivanje u društvo u kojem živimo, ne izgradnja nekog paralelnog svijeta, neke katoličke države, nego svijeta u kojem smo mi danas stavljeni i kojim smo postavljeni živjeti. Jer ja jednostavno, ako sam susreo Boga kroz njegovu riječ, kroz Euharistiju, kroz zajedništvo, kroz molitvu i upoznao ga preko učenja, ja to ne mogu zadržati za sebe. Ja to moram ići vani navijestiti. Kome? Navijestiti onima koji još to nisu čuli. Ne navijestiti zatvorenoj skupini, nego ljudima koji evo nisu imali tu milost da se s tim susretne. Koliko je važno imati onda duhovnika za jednu mladu osobu? Pa, jako je važno. Nismo svi isti. Nismo svi isti. Nekome je važnije, nekome je više potrebno, nekome je manje potrebnije, ali ja vjerujem da danas imati duhovnika, čovjeka koji će mi pomoći u mom duhovnom rastu je jako, jako važno. Vidite, prije smo imali djedove u obitelji. Djedove koji su bili mudri, koji su nam znali davati i onako smjerove u kojim se kretati. Životne savjete. Danas je toga sve manje i manje. Očevi su nam izgubljeni, rade, pokušavaju. I mladi ljudi se u određenim baznim stvarima nađu na vjetrometini. I onda imati prijatelja duše je jako važna stvar. Koliko je važno ugraditi se u život, pa evo, ajmo govoriti o nekoj župnoj zajednici, recimo, one talente koje imamo ugraditi u tu župu, ne ostati onako zatvoren u sebe, već se dati, pošto smo malo prije spominjali, kada upoznamo Boga, dati se crkvi. Zašto je to važno? Zašto je važno dati se župi svoju, recimo? Zato što je mladost jedno posebno razdoblje života. Posebno razdoblje u kojem imam vremena za izgradnju svojih talenata, moje usavršavanje i jednostavno vrijeme u kojem se mogu dati malo više. Doći će vrijeme kad to nije moguće. Stvaranje obitelji, kad se stvori obitelj, supružnik, dijete, ti svoje vrijeme, omogućavanje života, ti svoje vrijeme moraš dati i svom supružniku i svojoj djeci. A mladost je na jedan način vrijeme kad ja mogu jedan određeni broj sati pokloniti nekome. Ne samo mladost, i vrijeme penzije, mirovine, kad se nekako situacija, djeca su otišla, isto je vrijeme. Ali govorimo o mladosti, posebni entuzijazam, žar, mladi ljudi su oni koji pokreću svijet. Evo, u tom vremenu je jako važno otkriti svoje talente i pokloniti svoje talente, ne držati ih zakopanima. Da. Evo, sad ćemo malo potaknuti onda naše mlade gledatelje. Mogu se uključiti u ministransku službu, u službu čitača. Evo, ajmo ih malo potaknuti. Pa, ima više grupa. Ima više grupa i skupina. Danas postoje brojni volonteri. Ja ih sve nazivam volonterima, ali oni koji uistinu su, koji će pomoći, konkretno pomoći drugima na način da će nezbrinutu djecu obilaziti, raditi s njima, pokloniti svoje vrijeme onima koji su potrebne, instrukcije, koji će otići u staračke domove, pomagati, oni koji će pomagati drugim studentima, koji će uređivati medijske stvari, koji će pripremati različite, pratiti tu medijsku stranu pastorala, jer jako je važno biti prisutan gdje su prisutni mladi. Mladi nisu prisutni više na trgovima. Oni su prisutni na digitalnim trgovima, na digitalnim mrežama. Tamo se izlazi, tamo se stoji i mi ih moramo tamo susrest da bi ih vratili u osobni susret. Druga stvar, evo,
pored tih stvari postoje i liturgijske stvari, ministranti, čitači, oni koji se brinu o dobrodošlici u crkvi, koji kad mladi ljudi dođu, koji će ih usmjeriti na klanjanju, koji neće da se drže po strani, koji će ih poslije pozvati na druženje. Svaka naša aktivnost u crkvi poslije ima jedan trenutak gdje se zbližimo, gdje se upoznamo, susretnemo, popričamo, tako da je nakon klanjanja, nakon vjeronauka se odlazi u dvoranu, stolni tenis, stolni nogomet, biljar, pikado, nakon jednostavne studentske stvari, različite tematske večeri gdje se može evo sjest upoznat nekoga novoga, da stupiti u kontakt. Bili ste, ako se ne varam, sa svojim mladima na susretu Hrvatske katoličke mladeži. Tako? Da. Kako je bilo? Ja imam različitih iskustava. Mislim da sam bio na prvom susretu u Splitu. 96. Nisam imao godine za ići na taj susret, ali evo, uspio sam ući na polju. Tada mislim da je 94. ili 96. ne mogu se sasjetiti. Sudjelovao sam i u Puli i na više mjesta, mislim u Šibeniku, Vukovaru. Jednostavno kiša je padala. Vidjeli smo slike u kabanicama. Vjerujte mi, bilo bi sve puno lakše i ljepše da nije kiša padala, ali to je jedna situacija na koju mi ne možemo jednostavno ne možemo utjecati. Ali nevjerovatno je bilo. Nevjerovatno, ja sam stajao 2 sata na kiši ispovijedao. I ti ljudi su stajali u redu i čekali. Čekali za svetu ispovijed. Ali zanimljivo, evo prekinut ću vas, toga nema u medijima. Toga nema u medijima puno, što ste vi sada spomenuli. Ne znam. Ja imam svoje viđenje Bjelovara. Jednog, ne kažem sam, da to nije bilo. Je, da. Vidio sam izrazitu dobrodošlicu i želju domaćina da nas prihvate. Ljudi koji su bili radosni, koji su se stavili na raspolaganje, koji su se trudili. I jako mi je žao, čuti možda, kritika uvijek dobrodošla. Nakon nekoga trebamo možda i pogledati stvari koje nisu štimali, ali jednostavno velika želja i velika dobrodošlica ljudi koji žive u malom gradiću u Bjelovaru i koji su sve napravili sa svoje strane, nisu mogli utjecati na vrijeme, napravili su sve da se mi osjećamo lijepo i brojni mladi koji su tu došli, kojima nije smetala kiša. Nije niko otišao. Ljudi su stali na svetoj misiji i stali su na trgu i plesali, radovali se. Niko ne spominje taj predprogram na trgu sa brojnim štandovima koji su mladi obilazili, susretali se. Ima poteškoća. Bilo ih je. Okay, i o njima treba se razgovarati. Ali su možda, ja ću to tako reći, da su manje bitno na odnosu ovo što ste vi spomenuli sada. Ljudi su plesali, ispovijedali se, molili su i to sam htio reći, evo vi kažete mladi su žedni Boga i to vidim, evo, vidjeli smo to možda ljetos i u Međugorju. Da. U trenutku kada se crkvu sa različitih strana u medijima napada, opet vidimo sliku prave, žive crkve o kojoj se ne priča. I to je možda jedan dodatan problem koji možda može mlade obeshrabriti ako previše gledamo, čitamo ili slušamo medije, a ne vidimo pravu sliku. Možda može odvesti u krivom smjeru. Može se krivo mišljenje stvoriti. Ne želim ja, uistinu mi nije mi cilj dijeliti nekakve ni lekcije, ni osvrte za neke stvari. Postoji mjesto gdje se određene poteškoće stvari trebaju raspraviti. Postoji mjesto gdje se neke stvari i mogu popraviti. S druge strane, mladim ljudima ne treba puno. Oni su stali na 45 stupnjeva u Međugorju i slušali kateheze. I ispovijedali se i stali satima ispred ispovjedaonice i čekali da imaju jednu dobru i kvalitetnu svetu ispovijed. I bili su u Bjelovaru i spavali u dvorani i nisu pitali ni gdje je hrana, ni ovo. Tako da, evo, što se tiče medija, mediji imaju svoju službu i moraju raditi svoj posao i dobro je da se i osvrnu na neke stvari koje nisu bile najbolje, ali treba biti u mjeri i kako donijeti jednu vijest. Ja nisam vidio jedan lijepi prikaz o susretu Bjelovaru. Nisam vidio jedan, i onda se stavi, ali mogli smo možda bolje ovo.
ja sam ispovjedao 2 sata. Znate, ljude koji su došli tu, koji su došli, imali mogućnost 2 sata, su čekali, neki su čekali pola sata, 40 u redu da bi se ispovjedili, da bi, evo, pričestili se. Nemojte me krivo shvatiti, ali moram stati malo u stranu nas, s Laudato televizije. Mi se zaista trudimo, evo, u najboljem svijetu prikazati našu crkvu zapravo nakon svjetlu kakva ona zapravo i jeste. Evo i večerašnja emisija dok pričamo o mladima vidimo zapravo jedno pravo bogatstvo. Vi ste u Župi, spomenuli smo, pokrenuli i klanjanja za mlade. Uskoro su tu i vjeronauka. Tako je, i kateheze. Dakle, o čemu se zapravo radi? Jeste li zadovoljni kako mladi dolaze? Kako to bude? Pa, ja najmanje sam pričao o Župi. To nije tema našeg razgovora. A moramo i to, naravno. Župa je zbilja, evo, bogatstvo, jedan blagoslov. U Župi postoji župna kateheza. Kateheza odraslih, uvest ćemo sad početkom listopada vjeronauk za odrasle, da mogu doći, neće biti polako ćemo krenuti s tim, isto tako i za susrete i za mlađe obitelji, djece koje, obitelji koji imaju osnovno školce, da se obitelji nađu, da razgovaraju o temama koje su im važne, koje ih pritišću, koje ih diraju. Evo, nekako slika i ideja crkve, evo kako je papa sam nalaže, crkve koja će ići na periferije, a na periferije znači ići tamo gdje nitko ne ide. Tamo gdje nitko ne ide. Čak možda razmišljati o situacijama tamo gdje ni država ne dolazi. Naša država je dosta dobro posložena, moderna država. Ima propusta, poteškoća kao zudje, ali u nas ne postoji jedna klasa ljudi do koje država ne dolazi. Ali pokušati pronaći gdje je to država nije došla, gdje društvo nije došlo, gdje crkva ne dolazi. I postavljati si ta pitanja. Druga stvar je ići na rubove. Što znači ići na rubove? Znači pomaknuti se i dati nekome drugome prostor. Dati drugome prostor u središtu. Na primjer, raspored misa. Danas, dječja misa u 9 sati ujutro. Jedno moje razmišljanje. Jedna majka koja ima 3 djece mora se u 7 u nedjelju ustati da bi pripremila za 9. Nekako moje razmišljanje. I treća stvar jest biti prorok. Danas, po meni, uloga proročka u crkvi su laici. Ja danas sa ovim ne mogu doći do svih ljudi. Jednostavno, već smo došli u takvu situaciju da me ljudi odbijaju. Nijako me nisu poznali. Odbijaju me samo zato što sam svećenik. Zbog jednog lošeg iskustva, zbog predrasude, zbog nešto. Vi možete doći i dolazite u kontakt s ljudima koji su vjernici, nevjernici i možete svjedočiti Boga. I jednostavno, župa, evo, treba proročka uloga laika u crkvi. To su te 3 stvari. Biti na rubovima, ići na periferije i jednostavno ono, decentralizirati se, maknuti se iz središta, pustiti drugog da dođe u moje središte i proročka uloga. Laici koji će polako uzeti određene stvari koje mogu preuzeti u crkvi i koje ne biti sluge, nego biti onaj partner i suradnici svećeniku u vođenju župe. Ako tako ne, moje mišljenje, ako tako ne bude u župi, u studentskom pastoralu, pastoralu mladih. Da, evo, nadam se da će onda ove vaše riječi potaknuti nekoga da se odvaži na taj proročki put, da ga tako nazovemo. Don Ivane, hvala vam puno na ovom gostovanju. Mislim da smo lijepo večera zaokružili priču. Hvala i vama i nadam se da se vidimo. Opet Bogu hvala da ćemo. Poštovani gledatelji, hvala i vama što ste bili uz nas. Ostanite još koji trenutak jer slijedi pregled dana. Sveti Otac je na općoj audijenciji srijedom u Vatikanu u svojoj katehezi nastavio govoriti o temi razlučivanja. Ta važna tema oblikuje naše življenje i osjećaje. Papa Franjo je istaknuo molitvu kao neophodnu pomoć u duhovnom razlučivanju. Molitva uključuje osjećaje i dopušta da se jednostavno obratimo Bogu kao bliskom prijatelju. Molitva dolazi iz srca, kaže Isus. Dopustiti da Isus uđe u moje srce i da prepoznamo njegovu prisutnost.
I tu možemo osjetiti u molitvi kada Isus govori po nama, a kada su samo naše misli koje izlažemo. Molimo tu milost da živimo u prijateljskom odnosu s Gospodinom kao prijatelj koji govori prijatelju. Upoznao sam jednog starijeg redovnika, portira jednog zavoda. On kad god je mogao dolazi u kapelu i dolazi od oltara i govorio je Bog. Imao je tu blizinu s Gospodinom. Nije imao potrebe da samo brblja bez veze. Došao od oltara i rekao Bog. To je onaj odnos koji mi trebamo imati u molitvi, ta blizina. Tajna života svetaca je bliskost i pouzdanje u Boga. Ta bliskost pobjeđuje strah ili sumnju da njegova volja nije za naše dobro. Napast koja ponekad proizlazi kroz naše misli i čini srce nemirnim i nesigurnim. Mnogi misle, uključujući i kršćane, da bi Isus mogao biti sin Boži, ali sumnjaju da on želi našu sreću. Neki se boje da ozbiljno shvaćanje njegova prijedloga znači upropastiti si život, umrtviti svoje želje, svoje najsnažnije čežnje. Takve misli ponekad prodiru u nas, da Bog od nas traži previše ili da nam želi oduzeti ono što nam je najdraže. Znak susreta s Gospodinom jest radost. Tuga i strah znakovi su udaljenosti od njega. Onaj tko se udaljava od Gospodina nikad nije sretan, unatoč tomu što mu je na raspolaganju obilje dobara i mogućnosti. Isus nikada ne prisiljava da ga slijediš, nikada ne postavlja uvjete, kazao je Sveti Otac. Poručio je kako razlučivanje nije lako, ali bliskost s Gospodinom može rasvijetliti sve naše sumnje i strahove. Tako sveci jednostavnim gestama svoga vremena pokazuju Božju prisutnost punu ljubavi koja nemoguće čini mogućim. Trebamo graditi odnose bliskosti i prijateljstva s Isusom, s ljudima, sa svima. S Isusom razgovarati jednostavno, kao s prijateljem, kazao je Papa Franjo. Na kraju kateheze pozvao je na molitvu za ovu milost. Gledati Isusa kao našeg najvećeg i najvjernijeg prijatelja, koji ne ucijenjuje, koji nas nikad ne ostavlja, pa i onda kad se mi udaljimo od njega. Sestre milosrdnice najbrojnija su redovnička zajednica u Zadarskoj nadbiskupiji. Blagdan svoga utemeljitelja, svetog Vinka Paulskog, svečano su proslavile misnim slavljem u kapeli njihovog samostana u Zadru, gdje sada živi 20 redovnica. Na njihova vrata i danas kucaju siromašne žene i muškarci, a sestre im daju hranu i odjeću. U nadbiskupiji 4 su u svećeničkom domu, 2 su u biskupskom domu kod otaca nadbiskupa, 3 su u otaca Franjevaca, male braće, i 2 su na župi Voštarnica i 2 su ovdje u našoj župi Svetoga Ivana Krstitelja. Sestre su uglavnom radile u zdravstvu, u bolnici, po župama, u katehizaciji i radile su kod siromaha. Puno siromaha je dolazi i još uvijek dolazi na naša vrata, pa im pružamo usluge. Onda imamo dječji vrtić koji je tražen u našem gradu i baš lijepo funkcionira. Imamo 2 grupe djece u vrtiću, tako da sestre su i tu. Samo nažalost sve manje sestara. Sad je samo jedna sestra u vrtiću. Na župi sestre katehiziraju. Imaju, vode brigu za crkveno pjevanje, orgulje, sviraju, crkveno rublje, uređivanje crkve, kićenje. U ovoj zgradi samostana u Zadru žive od 1961. Prije toga čak 20 godina milosrdnice su požrtvovno živjele u Zadarskoj bolnici gdje su i radile. Milosrdnica konkretno može raditi u bolnici i bilo gdje i može uvijek biti sljedbenica Svetog Vinka, odnosno sljedbenica Isusova, a po Vinkovu primjeru. Bolesnik je bliže Bogu, dakle i čim vidi redovnicu u svojoj bolesti, on se osjeća bolje, on ima osjećaj da mu je Bog nekako bliži i to nam je baš drago, to je naše mjesto. Eto. Bitno je onaj stav prema čovjeku, pronaći potrebnika u svojoj blizini. Dakle, može to biti u samostanu, može biti u bolnici, u župi. U samostanu živi njihova najstarija sestra Antica, skoro 100-godišnjakinja.
Bog vam je dao tako dugi život. Eto, ja čudim se, ja ne mogu se načuditi. Ja sam u 60. govorila, ne mogu ja toliko živ. Drži, što ću mu ja? U bolnici sam radila i završila sve moguće što treba za bolnicu. I bolničarske dva puta polagala i medicinsku srednju i opet višu i sve. Ja sam pobjegla od kuće, mater, jer sam ostavila samu kod kuće. Ja sam rekla, vraću se, ja samo ja idem, nisam se nikad više vratila. Vrhovni poglavar vinkovske obitelji, velečasni Tomaž Mavrić. Pa potiče, sestre, neka prije slavlja mi se uzmu vremena, te u šutnji prate Isusa prema Kalvari i Uskrsnuću. A poslije mi se neka u tišini zahvali Isusu, što je dao mogućnost sudjelovati u njegovoj žrtvi, kojom nas je spasio i otkupio. Neka usto, veli on, tjedno obave i polsatno klanjanje pred presvetim, ili sudjeluju na klanjanju u župi ili po samostanima. Lijepo je da svaki put kad izlazite iz kuće, veli on, zaustavite se u kapelici na trenutak pred svetograništem i zamolite blagoslov da vas on prati na vašeme putu i radu. Neka ga mole da im pomogne podnijeti moguće uvrede i poniženja, te da budu kadre sabrati se i obnavljati svoj unutarnji mir. A to je kadra učiniti samo Euharistija, koje je Sveti Vinko pridavao izrazitu ulogu i važnost u duhovnom životu. Sveti Vinko potiče da prepoznajemo Isusa u siromašnima i prezrenima. A njegova teologija je vrlo jednostavna, neposredna i jasna. Služiti čovjeku u njegovim tjelesnim i duhovnim potrebama znači kraljevati. Ljubav prema bratu čovjeku koji je u potrebi, a opet povrh svega slava Božja, slava Božja i presveta Euharistija koju je Sveti Vinko baš preporučivao da njegove sestre klanjaju se i slave presvetu Euharistiju. Pa u Svetom Vinku je baš posebno to što je bio svetac jedan normalan čovjek. On nije bio svetac od činjenja čudesa, nije imao ekstaze. On je jednostavno živio jedan normalan život, život čovjeka koji je eto, otvoren, prepoznao je potrebe svog vremena i meni je to najvažnije. Mislim da bi nam to svima trebalo biti najvažnije i to je nešto gdje svi možemo nešto napraviti. Dakle, i ako ja još mogu nešto fizički i u susretu s ljudima, naše sestre u vrtiću koje odgajaju djecu. Mene su privukle milosrdnice na župi, prvi susret s njima. Gledala sam ih, sviđalo mi se i onda sam u jednom momentu rekla pa mogla bih i ja. I tako je to krenulo, nije bilo nekakvih izvanrednih božanskih objava, jedan redoviti put je to bio jedno zvanje, normalno, ajmo reći, sa sela. A karizmi milosrdnica me povuklo to što sam uvijek željela pomagati drugima, biti na uslugu potrebnima, tako da sam u ovoj družbi vidjela da se to provodi, da se to ostvaruje. I zajednica milosrdnica pogođena je padom zvanja. A mi stalno molimo Boga, mi molimo Boga, eto i nadamo se, mi se nadamo i ako ne sad u ovo vrijeme, Bog će u neko vrijeme pozvati, Bog zapravo uvijek poziva, samo se mladi malo odlučuju, teško se odlučuju, ali mi se nadamo i vjerujemo da će Bog ipak jedan put to učiniti, da će zvanja biti više, ako ne baš ovako kao što mi provodimo život, možda će mladi na neki drugi način služiti Bogu i činiti dobro drugim ljudima. Isus je bio 1, 12 apostola je bilo 12. Kad su sestre došle u Zadar, bilo ih je 12. Prve sestre su došle u bolnicu u Zadar, dakle za 2 godine ćemo slaviti 150 godina. Došle je 12 sestara milosrdnica, dakle to je bilo, ja kažem, 12 apostola. I daj Bože da izraste. Nikad se ne zna, Bog čini čudesa svakako. Mislim da nema mjesta pesimizmu u kršćanstvu nikad. Bog radi čudesa svaki dan. Poruka sestrama. Da svako lijepo svak svoj križ uzme i nosi ga sa svojim Bogom, da budemo Božje. I Isusove, kako smo se i uputile, dragi Bog, nek nas čuva još ovo malo mene, a njih neka prati još, neka rade, neka dobra djela čine i neka i ljudi vide da su Božje. Nema drugog puta nego Božji put.
Sestre milosrdnice provincije Majke Dobroga Savjeta Rijeka proslavile su blagdan svog zaštitnika i utemeljitelja Svetog Vinka Paulskog, a u zajedništvu članovima udruge Svetog Vinka Paulskog i drugim suradnicima, volonterima i korisnicima koji nasjeduju njegovu karizmu i dio su vinkovske obitelji. Svečeno euharistijsko slavlje u kapeli Svetog Josipa preslavio generalni vikar Riječke nadbiskupije velečasni Mario Tomljanović. U propovjedi se osvrnuo na riječi pročitanog psalma "Pokaži mi, Gospodine, putove svoje, nauči me svojim stazama" i rekao da Svetog Vinka možemo upravo u njima prepoznati. Put kojega mu je pokazao Gospodin, Sveti Vinko je odlučio slijediti. To je ono što je svatko od nas pozvan otkriti, rekao je i obratio se sestrama. Drage sestre, put je pred vama. I put nije jednostavan, nije lagan, ali put je tu. Gospodin te je stavio na taj put. Želim vam zahvaliti, drage sestre, na velikim dobrim dijelima koje činite. Dijelima milosrđa koji se vide i koji su evidentni, ali zaista, bit ću iskren, želim vam zahvaliti na ona dijela milosrđa koje ste na jedan dobar način preuzeli od Svetoga Vinka, a to je molitva za zvanja, molitva za pozvane i molitva za one koji su se odazvali. Bog, siromasi, duhovnost i formacija, riječi su kojima možemo pisati Svetog Vinka, ali u centru toga svega je uvijek milosrđe i ljubav. Sveti Vinko je vidio potrebu crkve onog doba, ali to je poticaj svakom od nas da vidimo potrebu crkve i svijeta današnjeg vremena. I zato je svetost aktualna. I zato je on uvijek zanimljiv. Svakomu korijen duhovnosti Svetoga Vinka i zapravo zrno koje je palo u njegovo srce razvijalo se od čega? Od onog milosrđa koje je Krist ostavio. On je bio zagledan u Krista. On je povjerovao Kristu. Iz te zagledanosti, iz te vjere proizlazi što? Čudo. Čudo proizlazi iz onog povjerenja koji se rađa u našim srcima kada znademo prihvatiti Boga, a kada prihvatimo Boga, onda znademo prihvatiti i brata čovjeka. U okviru proslave svog zaštitnika, udruga Depol Hrvatska organizirala je brojna događanja u tjednu Svetog Vinka koji su prethodili ovoj svečanoj svetoj misiji. Već je tradicionalno da neke događaje oblikujemo prema našim djelatnostima, a isto tako nudimo ono što bi bilo našim sugrađanima korisno za njihovu duhovnu izgradnju, odnosno nešto što bi bilo i za našu širu zajednicu. Evo i ove godine bili smo na ulicama, znači evo, pozvali smo naše sugrađane da nas se pridruže na Vinkovim utorcima na ulicama. A također imali smo i duhovnu obnovu za naše korisnike, za volontere, djelatnike, sve je to organizirano bilo u kući utočišta. A isto uz to duhovno područje Čovjekovo vezano je Dan duhovnog zdravlja, jedna tribina, Put nade koju je predvodila Silvana Vrdoljak, HGO asistentica, vezana je i uz taj dio naše djelatnosti, jer u biti ono što je Sveti Vinko govorio, toliko naglašavao je cjelovita pomoć čovjeku, ne samo dati hranu, ne samo pomoći tijelu, nego i duhu čovjekovu. Imali smo i dane koji su bili posebno posvećeni, na primjer, evo, mladima, djeci i mladima. Možda, evo, ove godine toliko mi je to bilo važno naglasiti za sve nas, znači kao jednu, kao Depolu Hrvatsku, kao zajednicu koja djeluje u Vinkovu duhu. To su ta dva krila, znači taj duh i tijelo, ono što mora jednostavno ići zajedno i ono što je Vinko baš, evo, kako sam rekla, opetovano naglašavao, svojima sestrama je naglašavao, ne možete samo hraniti ljude, morate im dati ono duhovno, a svojim svećenicima, znači onim svećenicima koje je osnovao, naglašavao je, ne možete samo propovijedati bez da pomognete tijelo. Znači svakom čovjeku potrebna je cjelina, potrebno je cjelovito djelovati, a i nama je potrebna cjelina. Sestre milosrdnice u Rijeci, zajedno s brojnim članovima vinkovske obitelji, nasljeduju njegovu karizmu i nastavljaju njegovo poslanje služenja siromašnima i brige za marginalizirane ovoga grada.